Zadaru. Ima jedno malo mjesto, pitomo, staro i drago, zove se Birnau. U tom mjestu nalazi se stara katolička crkva ili svetište Majci Božjoj. To mjesto je također interesantno svim Hrvatima, skoro cijele Evrope, svake godine u zadnju nedjelju mjeseca svibnja, jer je taj dan veliki susret Hrvata katolika na Birnau. I ove godine sastaćemo se i sastali smo se da tu budemo zajedno i da tu molimo dragoga Boga i Majku Božiju za mir u najljepšoj i najvoljenijoj zemlji na svijetu, u Hrvatskoj. Ima jedno mjesto malo, u oko bi svako stalo, a u njemu crkva stara. Nadaleko svakom znana, kraj jezera Vodenskoga, slika mora Hrvatskoga. Nadaleko svakom znana, kraj jezera Vodenskoga, slika mora Hrvatskoga. Birnau se mjesto zove, tu se ljudi Bogu mole, tu se bližnjeg svoga sreće, tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. Tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. A u svibnju fešta prava, kad nedjelja zadnja pada, vječna pjesma, vječna nada. Pod šatrom na Brdašcu, kraj jezera Vodenskoga, slika mora Hrvatskoga. Pod šatrom na Brdašcu, kraj jezera Vodenskoga, slika mora Hrvatskoga. Birnau se mjesto zove, tu se ljudi Bogu mole, tu se bližnjeg svoga sreće, tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. Tu se bližnjeg svoga sreće, tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. Birnau se mjesto zove, tu se ljudi Bogu mole, tu se bližnjeg svoga sreće, tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. Tu se Majka Božja časti i govori jezik hrvatski. Birnau se mjesto zove. Ima, sve je puno s Hrvatima, marljivi i vrijedni Bogu, s Marijom, s Marijom nam ništa ne mogu. Ne mogu.
našli svoja, duši mira i spokoja, gdje god bili ispod neba. S Marijom, s Marijom nam više ne treba. Svetijan, te mi te volim.